Hrvatski europarlamentarac Predrag Fred Matić preminuo je u 62. godini života. Matić je bio hrvatski branitelj, bivši ministar branitelja, zastupnik u Saboru i u Europskom parlamentu. Predrag Matić Fred rođen je 2. lipnja 1962. godine u Požegi. Osnovnu i srednju školu završava u Vukovaru, a dvogodišnje studije na Pedagoškom fakultetu u Osijeku, gdje stječe zvanje nastavnika razredne nastave. Dragovoljac je Domovinskog rata i hrvatski ratni vojni invalid. Nakon aktivnog sudjelovanja u obrani Vukovara biva zarobljen i odveden u devetomjesečno zatočeništvo u tri srbijanska koncentracijska logora. Za svoje junaštvo i zasluge u obrani domovine odlikovan je s 9 najviših državnih odlikovanja i medalja, te više pohvala i nagrada. Umirovljeni je brigadir Hrvatske vojske. Nakon rata radio je u kabinetu načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske i obnašao dužnost šefa ureda općih poslova i glasnogovornika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske. Prvi je šef kabineta Ministarstva hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Iako su se radovi na solinskoj rampi vrijednoj 2,2 milijuna eura završili prije 2 mjeseca, ona još nije u funkciji. Solinski gradonačelnik kaže kako je tehnički pregled zakazan za kraj kolovoza. Prije svega kao gradonačelnik i građani Solina iznimno sretni i zadovoljni da konačno dođe do otvorenja te rampe, jer smo je dugo čekali, izborili smo se na neki način za nju. I ono što mogu istaknuti je da je to jedan od poslova ili jedan od projekata koji se relativno brzo i realizirao. Znači, rok je bio nekih 8 mjeseci, kasnilo se možda 1,5-2 sa samim izvođenjem radova i naravno onda dolazi ona naša klasična priča kad su radovi gotovi, umjesto da se taj proces ubrza, naravno ne na uštrb da se ne poštuje zakon i tako dalje, ali sasvim sigurno se mogao ubrzati, jer ne možemo niko reći da od fizičkog završetka radova koji su bili negdje početkom srpnja mjeseca treba proći evo gotovo 2 mjeseca da bi se zakazao tehnički pregled, uopće da bi se podnio zahtjev prije nekih 10 dana. Iako je ovo tek manji projekt s obzirom na neke druge koji se grade u našoj županiji, jedan je od važnijih prometnih projekata za sve građane Solina, a pogotovo za stanovnike mjesnog odbora Prikovode te naselja Mravince i Kućine. Izgrađena rampa omogućit će bolju prometnu povezanost te smanjiti gužve. I tako bi omogućio i brzi protok vozila prema širini. Evo, zakazan je tehnički pregled 28. kolovoza, to ne znači i kraj, znači da će odmah sutra biti otvorena cesta. Ukoliko bude određenih nedostataka svih javnopravnih tijela koji izađu na teren, morat će se otkloniti, tako da je još uvijek neizvjesno kad će ona biti otvorena. Ja nisam protiv toga da se ne poštuju pravila, da se ne poštuju zakoni. Znamo neke druge projekte koji su isto tako važni i vitalni i još uvijek funkcioniraju bez uporabne dozvole. Ja ne zagovaram to, ali smatram da je ovo trebalo ići brže i općenito da ovi projekti u prometnom smislu koji se realiziraju na području naše županije, poglavito Splita, mislim na širini ove druge projekte, trebaju i moraju ići brže. Izgradnja prometnice na širini također se događa u fazama kako zbog arheoloških radova, tako i zbog samog izvođača. U sklopu tog projekta se nadograđuju 2 nova kolnika preko nadvožnjaka i preko Jadra. Ukupna investicija je 18 milijuna eura. Rok završetka je 24 mjeseca, a radovi su napokon krenuli. Ja moram stvarno reći da nakon puno godina, pa i desetljeća, konačno su se neke stvari pomakle u zadnjih 5-6 godina projektiranjem, početkom radova. Međutim, ono što nije dobro je to što puno traje od početka radova, odnosno znamo da je zapravo službeni početak radova bio gotovo prije 2 godine na širini. Ok, znamo i određene probleme izabranog izvođača radova, znamo probleme arheologije, međutim, znate, ljudi koji prometuju svaki dan baš ne priznaju, ne poznaju te probleme, oni trebaju stati u gužvi. Evo, zato vjerujem i mislim da bi trebalo ići puno brže. Koliko sad vidimo, nešto su se radovi intenzivirali, trebalo bi konačno krenuti taj projekt širine koji je iza Stobreča drugi po opterećenosti po broju automobila u cijeloj Hrvatskoj i to je iznimno važan podatak. Evo. Čekanje u koloni na toj dionici postalo je svakodnevnica, a građanima je strpljenje pri kraju, svjestan je toga i solinski gradonačelnik.
kažem, ljudi su sve više nervozniji i ono što mene kao gradonačelnika, s čime se mi susrećemo gotovo svakodnevno, bez obzira da li ti pojedini radovi, kao što je širina ili ta rampa, bili u nadležnosti Hrvatskih cesta, ili sad što se radi aglomeracija, recimo u ulici Don Frane Bulića i put Majdana, u nadležnosti Županijske uprave za ceste, sve to na području grada Solina i zapravo ljudi prvome kome se obraćaju se gradu Solinu i očekuju da mi te probleme rješavamo, iako su nam često puta, kao i građanima, ruke vezane. Evo, ja čvrsto vjerujem da će se ubrzati ovaj proces, da će ta rampa biti puštena u promet za ono što je namijenjena, da ljudi mogu voziti, da se rastereti malo promet i da će se ubrzati, intenzivirati radovi na ovim drugim projektima koji su iznimno važni da bi se rasteretilo cijelo ovo područje. Dodajmo i kako krajem rujna ponovno kreću radovi na Mravinačkoj rampi. U tijeku su radovi na čvoru Mravince. Tu su tri faze. Ukupna vrijednost je 7,2 milijuna eura. Faza 4 i 5 su spoj s TTS-om i to je investicija od 37 milijuna eura koja je sada u fazi natječaja. Slika grada prepunog otpada ponavlja se kao turistička razglednica iz godine u godinu, a djelatnici čistoće svim se silama trude očistiti što se očistiti može. Ali ja mislim da li je prljavo. Šta vi mislite ovako kad ovako prođete kroz grad? Ja mislim da je. Dosta, jer pogotovo ova jezgra, ova centar i ovo ono, a i periferija isto, ta otpadni materijal i ovo smeće, ono to je dosta neuređeno i neriješeni problem grada Splita. Ja kad sam bila mlada, svako večer i svaku noć, jer kad bi se vraćali s plesa, onda smo se ljutili što nam je mokar pod, a zapravo je to bilo dobro jer se šmrkovima sve pralo, sve je bilo čisto. A sad je zapušteno. Redovno odvozimo miješani komunalni otpad po ustaljenom ritmu odvoza. Postoje lokacije koje praznimo i po više puta dnevno. Žarišta znamo, pokušavamo suzbiti ono što se vidi možda naoko što nije primjereno, ali u principu mučimo se i trudimo se da to bude onako kako treba. Ali sigurno da su ti kontejneri što se tiče onih ne žarišta nego onih normalnih lokacija da se prazne tri puta tjedno. Je li ga pokušavamo pojačati da intenzivnije taj dio praznimo, to da. Je li koliko stignemo, sigurno da i mi nekad pogriješimo šta je normalno. Ipak posao nije lak, posebno kada se u vrijeme najveće sezone rada čak trećina zaposlenika komunalne tvrtke nađe na bolovanju. Točnije 60 njih u ovom trenutku. To nam je problem, s time se i borimo, ali radimo na tome da dajemo sve od sebe, da jednostavno s onim radnicima s kojima smo na raspolaganju, da obavimo sve one naše zadatke koje trebamo. Na ovaj dio ne možemo utjecati, ljudi su bolesni, imaju i korona je bila, da budemo jasni, korona je u smislu da ljudi sigurno da su bolesni. Ja ne mogu taj dio rješavati, znači s onim kapacitetom koji trenutno imamo, s njime se borimo i radimo da bi zadovoljili naše korisnike. Gradonačelnik Splita Ivica Puljak kaže da je dio tih bolovanja možda i lažan, u kojem slučaju će dotični radnici dobiti otkaz. Ali dokazati lažno bolovanje nije lako. Ona su u cijelosti u ingerenciji liječnika opće prakse. Bolovanje je potpuno u domeni obiteljskog liječnika. Sve ono što je teško, teška rabota je nama dano. Može specijalist predložiti, znači specijalisti, mislim i mi smo specijalisti obiteljske, ne vidi, nego bolnički specijalist može predložiti, a na nama je da otvorimo. Mi bi čak mogli, ako smatramo da nije, i ne otvoriti bolovanje. To je naša ingerencija. Ne može se pobjeći od činjenica da dosta pacijenata lažira simptome. A mislim, to je njegovo pravo, mislim, ko sam ja da odredim. Ja sam tu da pomognem. Manipulacije, pazite, pa nije to, evo ja dugo radim. Ja ne znam da je mene iko sad toliko prevario. Mislim, i taj, ako mu treba bolovanje, odstup, i zato ima razlog, niko od dobrog ne bježi. Jel? Mislim da neke stvari su i na ljudima i na našoj savjesti i ja se ne zamaram tome. Sve ono što ti pošalješ, vratiti se. Šta će o mene, ma ne može mene niko manipulirati.
A bitno je znati da je 2019. godine ukinuto povjerenstvo koje je uvelike pomagalo liječnicima, a koje je provjeravalo problematična polovanja. Međutim, to je ukinuto pod obrazloženjem da je Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje preskupo. Sada liječnici imaju svu odgovornost. Ja, da vam pravo kažem, nikad se nisam osjećala krivom, pa nije to nikakva kriminalna radnja ako mislim, onda se zatvori bolovanje, ja dobijem opomenu, ne znam, može se dobiti kazna, nekad se dobije, nedavno sam dobila opomenu, nisam ni znala da kad je pacijent na dugoročnom bolovanju ne mogu prekidati, što je logično, ali je to noviji zakon. 98% svih kontrola u zdravstvenom sustavu vrši se nad liječnicima obiteljske medicine. Dok se njima naplaćuju kazne, a mogu i dobiti otkaz, pacijenti najčešće prođu bez sankcija. U prošloj godini kontrolori Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje su zbog utvrđenih nepravilnosti ugovornim subjektima izrekli 1820 mjera. I ove su godine intenzivno provjeravali radnike na bolovanjima. Može mi u svakom momentu Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje poslat kontrolu, odnosno zna se desiti, mene zna nazvat poslodavac i mislim, ja stvarno, nije to nikakva bahatost, ali ne želim, nije ni zgodno, nije ni u stvari da ja razgovaram sa poslodavcem o bolesti njegovog, ja nikad ne razgovaram, nego kažem da imaju svoje zakonsko pravo, neka se obrate zavodu i on će meni poslat kontrolu bolovanja, pošalje mi i onda mi se kolege jave i onda vidimo. A u Čistoći već treću godinu skoro trećina radnika je u jeku sezone na bolovanju i to je najčešće iz operativno-tehničke službe. Ipak po novim izmjenama zakona poslodavac može samo u opravdanim slučajevima zatražiti kontrolu. Splitski gradonačelnik to će i učiniti. Hoće li to rezultirati povratkom radnika na posao ili s druge strane otkazima, a posljedično i tužbama, tek ostaje za vidjeti. Najveća novost prijedloga zakona o upravljanju i održavanju zgrada koji je Vlada danas uputila u saborsku proceduru svakako je postrožavanje procedure za ishodovanje dozvole za kratkoročni najam. Što više, ministar Branko Bačić očekuje da će tim zakonom kratkoročni najam stanova praktički ukinuti. Ovim se ograničava kratkoročni najam za svrhu turizma, ali i iznajmljivanje stanova za radnike, pojasnio je Bačić nakon sjednice Vlade. Na takav potez odlučili su se zbog velikog broja primjedaba suvlasnika stanova u zgradama u kojima se stanovi iznajmljuju na kratak rok ili se iznajmljuju velikom broju stranih radnika. Ovaj zakon predviđa da vlasnik koji poželi stan iznajmljivati na rok kraći od mjesec dana najprije mora dobiti suglasnost najmanje 80% suvlasnika, a kao i oni koji u stan namjeravaju smjestiti više od 4 osobe koje nisu u srodstvu do trećeg koljena. Tek nakon što dobije suglasnost od 80% suvlasnika može donijeti zahtjev za kategorizaciju, bez toga ne može iznajmljivati. Činjenica je da u Hrvatskoj oko 40% stambenih jedinica koje ne služe stanovanju. Enorman je broj stanova koje se koriste u druge svrhe, čime imamo manju ponudu stanova na tržištu i rast cijena najamnina. To je neodrživo. Cilj je da ti stanovi odu na tržište, zbog čega treba pasti i cijena najma. Ograničit ćemo, gotovo zaustaviti takav oblik obavljanja djelatnosti. Cilj nam je da zgrade koje su građene za stanovanje i budu u toj funkciji, objasnio je Bačić novinarima. Evo što o tome misle iz inicijative Stanari zajedno. Prijedlog zakona o upravljanju i održavanju zgrada kojeg je u četvrtak na prvo saborsko čitanje uputila Vlada pucanje u prazno i zamagljivanje očiju javnosti. S novim prijedlogom se ne slaže građanska inicijativa Stanari zajedno, koja zagovara deapartmanizaciju stambenih zgrada i protivi se masovnom turizmu. Uvjereni smo da se takvim nacrtom prijedloga zakona o upravljanju i održavanju zgrada zasigurno neće riješiti nedostatak stanova za kupnju i najam, te da i dalje 40% sveukupnog stambenog fonda neće služiti stanovanju. Rezignirano gledamo na pokušaj izmjene zakona koji, uvjereni smo, neće donijeti puno dobroga u zaštiti stambenog fonda, ali prije svega u deapartmanizaciji Hrvatske. Postojeća rješenja za otvaranje apartmana u stambenim zgradama nisu stečena prava kako se to želi prikazati, jer nisu izdana temeljem zakona, s obzirom da u niti jednom zakonu ne stoji da se mogu izdavati takva rješenja u stambenim zgradama, nego samo u domaćinstvima, odnosno kućama.
Pitanje je zašto u nacrtu zakona nije naglašeno da se odredbe o apartmanima odnose samo na višestambene zgrade, odnosno da se ne odnose na obiteljske kuće s apartmanima u domaćinstvu u vlasništvu domaćina u kojima stanuju domaćini koji pružaju usluge smještaja gostima osobnim radom. Jesu li rentijeri zaštićena kasta u stambenim zgradama koje štiti država? Zašto se ne oporezuje dohodak od najma i zakupa nekretnina i zbog čega bi privatni interes rentijera u stambenim zgradama mogao biti od javnog interesa, kako se to navodi u nacrtu? S obzirom na smiješan paušal kojeg plaćaju rentijeri, trenutno imaju povlašteni položaj u odnosu na porez na prihod od imovine i imovinskih prava te u odnosu na porez za dugoročni najam. Građanska inicijativa Stanari zajedno ne odustaje od svog cilja, a to je da se odmah zaustavi registracija stanova kao apartmana u višestambenim zgradama i da se provede deapartmanizacija zgrada u primjerenom roku, tako da nakon tog roka u njima ne bude više apartmana. Ministar turizma i sporta Tonči Glavina smatra kako se turistička održivost maksimalno mora fokusirati na kvaliteti čovjekova života. Turistička održivost, između ostaloga, maksimalno se mora fokusirati na taj direktni i indirektni benefit, odnosno na kvalitetu života. Ako građani nemaju koristi, ako smatraju da im je kvaliteta života ugrožena, onda taj turizam nije poželjan i to je u velikoj mjeri upravo ovaj turizam koji se događa u stambenim zgradama. Potpuno ste svjesni da upravljanje turizmom po načelima održivosti nije samo tema turističke politike, odnosno da se ne može samo riješiti iz domene turističkih zakona. Dakle, mi smo od prvog dana formiranja ove treće vlade svjesni toga, u jednom uskom timu se fokusirali na cijeli niz politika u onom trokutu kako se jedan konkretan problem može riješiti i usmjeriti, a to je dakle turistička politika, porezna, fiskalna politika, odnosno prostorno planiranje i ova stambena politika, i u tom trokutu tražimo sva rješenja koja trebamo napraviti, da napravimo sljedeći iskorak i reorganizaciju cijelog našeg turističkog sektora i da ga usmjerimo po načelima upravljanja po načelima održivosti. Dakle, istodobno, dok je ova mjera stambene politike, ona je mjera turističke politike koju smo zajedno kreirali, zajedno radili, i ovo nije jedini zakon koji će definirati, između ostalog, ovu tematiku. Na današnji dan obilježava se Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima, nacizma, fašizma i komunizma, poznati kao Dan Crne vrpce. U Hrvatskoj se obilježava kao spomen dan i Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih diktatura u Europi u 20. stoljeću. Grad Solin od samog proglašenja ovog spomendana odaje počast svim nevinim žrtvama. A znamo da su bila ta tri velika zla, i fašizam i nacizam i komunizam, koji su odnijeli veliki broj žrtava. Međutim, evo, treba istaknuti doista da ta isključivost i taj totalitarizam ne poznaje ni vrijeme ni granice, pa tako i u 21. stoljeću imamo isto tako na raznim stranama svijeta totalitarizme i isključivost na više načina, i mi smo kao država to osjetili prije 30 godina agresijom, velikosrpskom agresijom, domovinskim ratom, velikim brojem žrtava smo dobili, osigurali svoju slobodu i demokraciju. Uz iskazivanje pijeteta žrtvama, obilježavanje ovog dana nosi u sebi i snažnu poruku upućenu budućim generacijama kako bi zajedno izgradili bolju i pravedniju budućnost za sve ljude i narode, poručio je solinski gradonačelnik. Imamo i danas situacije u cijelom svijetu, ali evo, uzmemo samo u srcu Europe da bijesni jedan rat, agresija Rusije na Ukrajinu, tako da doista treba stalno posjećivati koliko je važno učiti te mlade generacije, ne toliko zbog žrtava, njih se treba spominjati s pijetetom, odnositi prema njima, ali prije svega kako bi ti mladi i naša djeca imali tu spoznaju koliko je ta totalitarizam i isključivost donosi zla cijelom svijetu. Evo, ja vjerujem da što svijet ide dalje, iako ne možemo biti baš uvjereni u to po ovome što se događa u svijetu, da ipak će ta svijest biti malo izraženija i da će to što se događalo kroz povijest biti pouka da se te i takve stvari u budućnosti ne događaju ili događaju što manje.
a okrutnost totalitarnih sustava tijekom 20. stoljeća dovela je do stravičnih i masovnih zločina, kršenja ljudskih prava i temeljnih sloboda, te do progona i likvidacija političkih neistomišljenika. Zoran Paunović, gradonačelnik Makarske, objavio je kandidaturu za predsjednika SDP-a. O njegovoj utrci špekuliralo se u posljednje vrijeme, ali su krenule priče da neće dobiti podršku jer mu nedostaju formalni uvjeti 5 godina članstva u stranci. Nedostaje mu 11 dana za ispuniti taj uvjet. Na priče o uskraćivanju kandidature Paunoviću skrenuo je pažnju Ranko Ostojić, kojemu je to bio okidač za utrku. Zaočekivati je da će se Ostojić povući, dobije li Paunović potvrdu kandidature. Evo što Paunović poručio članovima stranke. Drage članice i članovi SDP-a, u ovim nesigurnim vremenima obilježenim globalnim krizama i izazovima nakon još jednih izgubljenih parlamentarnih izbora nije lako zadržati optimizam i uvjerenje da SDP nakon gotovo 9 godina oporbenog djelovanja i unutarnjih svađa može vrlo skoro snažan i konsolidaran ponovno preuzeti odgovornost za vođenje Hrvatske. Dragi SDP-ovke i SDP-ovci, politika okupljanja jedini je politički smjer koji našoj stranci može donijeti pobjedu nad HDZ-om. Ja sam HDZ uvjerljivo pobjedio i znam kako se to radi, sustavno i s otvorenim obzorima prema različitostima drugih i drugačijih. Novu energiju koju želim donijeti usmjerit ću kako bi napustili nama, nažalost, već pomalo svojstveno unutarstranačko sukobljavanje i prihvatili kulturu dijaloga, suradnje i međusobnog uvažavanja s jasnom vizijom i misijom pobjede nad HDZ-om i njegovom koalicijom. Moj isključivi motiv je izgradnja boljeg SDP-a i bolje Hrvatske. Nemam skrivenih agendi i nisam dionik nikakvih dogovora ispod stola. Obećavam puno poštovanje i uvažavanje svakoj našoj članici i članu, neovisno na kojoj stranačkoj razini djelovao. Spreman sam prihvatiti svaki dobar savjet, znaću priznati pogreške i bez obzira na sve, uvijek se zalagati za snažni SDP. U sklopu Solinskog kulturnog ljeta od 22. do 24. kolovoza održava se Kava Fest. U predivnom i posebnom ambijentu kamenolom na izvoru Jadra i ovog ljeta ugošćuje veliki broj domaćih i regionalnih imena. Izletište Jadro, kao i prošle godine, ove godine održava se festival odlične glazbe, to je Kava Fest. Kava Fest traje 3 dana od 22. do 24. kolovoza i ta 3 dana možete poslušati brojne rock glazbenike i grupe. Tako da ću vam sad reći, evo koji dan, 22. to vam je, znači, četvrtak, ide vam Kres, Veja i Ogenj, 23. je Zoster, Dionis i Rolo, a 24. se zapravo zatvara sa Splitters, Foster i sa grupom SARS. Tako da, evo, pozivam sve ljude da dođu. Ulaznice možete kupiti direktno na mjestu samog izletišta ili na online, tako da slobodno, evo, odlučite doći, dobit ćete, vidjet ćete prekrasnu zabavu na izletištu Jadro, znači u prirodnom ambijentu, ponesite nekakvu dekicu ili negdje gdje možete malo ovako i sjesti i evo, obećavamo vam dobru zabavu. Kava Fest poseban je po tome što se ne održava na uobičajenom mjestu. Na izvoru smo rijeke, na izvoru smo dobre atmosfere i dobre priče. Muzika koja možda, evo, nije toliko, ne mogu reći sad da nije popularna, ali nije trenutno, nema koncerata toliko baš takve glazbe, pa evo, ovo je jedan način na koji se može malo više promovirati ta rock glazba, jedna scena koja je, evo, odlična. I stoga pozivam ljude da dođu, da se opuste, da poslušaju te odlične pjesme koje oni imaju i evo, zabavimo se svi skupa. Događaj je prvi put organiziran 2023. godine u svrhu promocije dobre glazbe. I naravno, odaziv je bio jako dobar, bilo je, mislim, tolike negdje oko 1500 ljudi kroz sva ta 3 dana. Organizacija je prošla jako dobro. Evo, samo moramo napomenuti što se tiče same organizacije, s obzirom na to da očekujemo veliki broj ljudi. Imate, recimo, i autobusnu liniju unutar grada Solina, dakle s centra Solina vam vozi autobus direktno do Kava Festa, odnosno našeg izletišta, tako da možete slobodno ostaviti auto i ne mučiti se sa parkiranjem i traženjem parkinga. Ovo vam je jedan način kako da, evo, uštedite vrijeme i živce i da se dođete opustiti, veseliti, proveseliti.
Da li će to biti 3 dana, 2 dana, 1 dan, eto na vama je izbor. Solin je svojom bogatom kulturnom ponudom i ovo ljeto ispunio očekivanja. Naravno da smo zadovoljni s obzirom na to da je Solin jedan manji gradić koji po broju ipak i ljudi ne može parirati Splitu, ali s obzirom na to da nudi jednu široku ponudu i da se ljudi radosno vraćaju u Solin i da posjećuju sva ta mjesta, organizaciju i da je to jedna top razina koju oni imaju, zahvaljujući cijeloj organizaciji grada Solina, javne ustanove za kulturu Zvonimir i gospodina Čičarića, tako da definitivno Solin ima jednu svoju težinu, veličinu i sve više jača u tom smislu. I opet kažem, ključ svake velike organizacije i priče je samo suradnja i evo pozdravljam sve svoje kolege u ovoj priči i ajmo naprijed Solin. Uz odličan glazbeni program, bogatu ponudu hrane i pića i besplatan prijevoz za sve zainteresirane, organizatori vjeruju kako će i ove godine biti veliki broj posjetitelja. Malonogometni klub Solin 1980 najavio je Futsal Akademiju. Akademija nudi vrhunski program treninga za dječake i djevojčice u dobi od 7 do 18 godina, a glavni cilj jest pružiti mladim sportašima priliku za sveobuhvatan razvoj kroz kvalitetne treninge koje će voditi stručni treneri. Ovo je prva Futsal Akademija u novijoj povijesti kluba, a sa radom započinje već idući mjesec. Ono što izdvajam naš malonogometni klub Solin 1980 u odnosu na, vjerujem, većinu klubova u cijeloj državi je što imamo veliku podršku grada Solina i imamo na korištenje 3 dvorane. Te 3 dvorane su besplatne zahvaljujući podršci grada Solina. Mnogi drugi klubovi nemaju svoju dvoranu, što više moraju dijeliti sa mnogim drugim klubovima, poput nama susjednom Splitu, gdje postoji stvarno ogroman broj klubova koji se muče sa terminima. Mi te probleme nemamo, imamo odličnu suradnju i sa ostalim klubovima koji se natječu u dvoranskim sportovima, tako da se nadam da će ta Futsal Akademija zaživjeti i da ćemo ispuniti naš cilj, a to je da imamo jednu od najjačih Futsal Akademija u regiji. Prijave traju do kraja kolovoza. I tada trebamo, znači, iznijeti naš prijedlog o terminima koji su nam potrebni za Futsal Akademiju. Od dosadašnjih nekih natjecanja na kojima smo se prijavili smo se na pionirsko natjecanje, a naša je želja da bar još jedno od ove 2 starije skupine, odnosno kadeta i juniora, da i tu predamo prijavu i da se natječemo. Planovi za nadolazeću sezonu su ambiciozni. Cilj kluba za sezonu koja počinje u rujnu po pitanju kupa i u listopadu po pitanju prvenstva je osvajanje minimalno županijskog kupa, a u ligi se želimo boriti za prvo mjesto. Složena je ekipa u koju vjerujemo i za koju smatramo da s njom možemo ostvariti taj rezultat i plasman u viši rang. Malonogometni klub Solin, kako samo ime sugerira, nastao je 1980. godine zahvaljujući inicijativi solinskih vatrogasaca, a zbog financijske krize 2017. godine privremeno je bio ugašen. To je bila ekipa od 8 momaka, tada riječ je o Zdenku Propadalu, Joško Ojdaniću, Jozi Džaji, Dragi Bešliću, Draganu Ivanu i Vicku Kapitanoviću i Mladenu Režiću. Klub je znači osnovan 1980. Od tada je nosio razna imena, uglavnom i po sponzorima koje je tada imao. Nažalost, 2017. dogodila se ta financijska kriza zbog čega je tadašnji klub ugašen, ali pojavila se nova ekipa koja nije željela da se ta neka tradicija malog nogometa u Solinu ugasi, te je osnovan malonogometni klub Solin 1980, po godini znači osnutka prvog tog Solina, nazovimo ga prvim. Stari klub bilježi velike uspjehe, no novi klub ostvaruje još impresivnije rezultate. 2022. odnosno 2023. sezona, ta upisan je i što se tiče lige, najveći uspjeh kluba, to je 2. mjesto u županijskoj ligi i promocija u 2. hrvatsku malonogometnu ligu regija Jug. Fantastičan tim predano se bori za očuvanje malonogometnog kluba Solin, unoseći nevjerojatnu energiju i strast u svaki trenutak proveden na terenu. Stoga ne sumnjamo kako će se Futsal Akademija pokazati kao pun pogodak. Ali super je priča.